Doktorica Marukić-Čalić naša je pionirka veterinarske akupunkture. Iako za većinu možda novina, iza nje je već 18 godina uspješnog rada. Malo su bili skeptični na početku, ali kad su probali tu metodu i kad su vidjeli njenu djelotvornost, tada se ti pacijenti vraćaju i ja imam pacijenata koje već 10 do 15 godina dolaze redovito na tretman. A jedan od redovitih je i ovaj srednjovječni pacijent s Medveščaka. Propisani tretman, tijekom mjesec dana svakodnevna jednosatna akupunktura. To je donijelo prilično veliko poboljšanje, on je živnuo, mnogo je bolje hodao, mnogo se lakše kretao, bio je bolje raspoložen, nije morao piti nikakve lijekove protiv bolova. Uz klasične, naša doktorica za svoju netradicionalnu metodu imala je i nestandardne pacijente. Od divljih životinja, recimo na vijetnamskoj svinji, zatim primjenjivala sam na pticama, na glodavcima, znači hrčcima i zamošcima, potom na psima, mačkama, konjima. Ova drevna metoda liječenja učinkovita je kod ljudi u 80% slučajeva, isto vrijedi i za životinje. Iako je naše društvo pomalo skeptično u vezi s djelotvornosti istočnjačke medicine, naša životinjska zajednica čini se slobodoumnije je društvo.